My Friend Bike u potrazi za vedima. Jedan čovjek, jedan bicikl, jedan cilj. Obići što više nacionalnih parkova i parkova prirode u Hrvatskoj. Na uzbudljivo putovanje u potrazi za tajanstvenim bićima vodi nas Marin Bukljaš iz produkcije My Friend Bike. Ovo je sve uzbrdo gore. Na cesti traga za netaknutom prirodom i ljudima koji žive jednostavnim životom, a cijelo vrijeme zapravo traži dokaz iskonske sreće. A imaš jedno 15 km. Ima medvjeda svega. Uz mnoge dogodovštine i prepreke na više od 1000 km dugom putovanju, kao što su susret s mrkim medvjedom, vožnja po brzoj cesti ili iznenadne promjene vremena, Marin nam pokazuje da je sloboda svakom od nas na dohvat ruke, te da su odluke koje nam mijenjaju život samo na korak od nas. My Friend Bike u potrazi za vedima.